Bosna i Hercegovina je potpisnica svih međunarodnih i regionalnih instrumenata o ljudskim pravima, uključujući i one koji se odnose na prava djeteta i zabranu nasilja nad djetetom. Međutim, pitanje nasilja nad djetetom definirano je različitim zakonima i na različitim razinama vlasti. Kod nas u Bosni i Hercegovini nasilje nad djecom je zabranjeno i kažnjivo samo u obrazovnim ustanovama, u socijalnim ustanovama i ustanovama za izvršenje kaznenih sankcija. Tjelesno kažnjavanje u obitelji nije izričito zabranjeno u obiteljskim zakonima Federacije i Brčkog distrikta, a tjelesno kažnjavanje djece u obitelji također nije ni posebno kazneno djelo niti u jednom od tri kaznena zakona na području Bosne i Hercegovine. Konvencija Ujedinjenih nacija o pravima djeteta je dječji ustav, potpuno jasno prihvaćena, definisana na našim prostorima, ratifikovana. Ona jednostavno daje osnov za ovako nešto i ne vidimo ni jedan razlog da to ne bude i da se to nije našlo u našem specijalnom izvještaju. Svako treće dijete do svoje 16. godine doživi neki oblik nasilja, a svaki drugi roditelj smatra da je tjelesno kažnjavanje djece u redu. Ali koliko god bilo opće prihvaćeno, tjelesno kažnjavanje djeteta ostavlja velike posljedice na njegov fizički i psihički razvoj. U odnosu na svakog četvrtog roditelja koji smatra da je fizičko kažnjavanje u redu, danas svako drugo dijete smatra da je u redu da bude fizički kažnjeno i da je u redu da ono nekog u budućnosti fizički kazni. Različito rezultatima istraživanja, na pitanje što misle o tjelesnom kažnjavanju djece, anketirani građani su gotovo jednoglasni. Sve najgore. To je jako komplikovana tema i ne mislim ništa dobro, naravno. Ma razgovor, samo razgovor. Pa malo, ne treba pustiti djecu sad da radi što hoće. Programi koji bi djeci govorili o nasilju i pomogli im prepoznati ne postoje u školskom sustavu. Individualno postoje kroz inicijativu pojedinaca i kao programi nevladinih organizacija, stoga je ova prvotna od iznimnog značaja.